dugo se nismo vidjeli. Poštom himnom Republike Hrvatske, stoga vas molim da ostanete stajati. Dragi prijatelji Hrvatskog katoličkog sveučilišta. Prošlo je godinu dana od našeg zajedničkog susreta ovdje i svečanog obilježavanja dana sveučilišta. U današnjem dobu u kojem mnogi govore o ubrzanju vremena, ovakvi su susreti, premda nekad i formalne naravi, dragocjeni, jer nam omogućuju da na trenutak zastanemo, se susretnemo i da zajedno podijelimo radosti, nade, kao i poteškoće i terete koje svi nosimo. Okvira imanja i posjedovanja, kako bi svi pomogli kultivaciji čovjeka i otvaranju njegovih temeljnih odnosa koje Papa Franjo ističe. To je posebna zadaća sveučilišne zajednice, te stoga zahvaljujem svima onima koji su uključeni u znanstvene, obrazovne i nastavne procese na našem sveučilištu i u cijeloj hrvatskoj akademskoj zajednici. Obrazujete i odgajate mlade, istovremeno učeći od njih, u nadi da ćete stečenim znanjem, vještinama i svojom osobnošću graditi bolji svijet temeljnih odnosa. Hvala mladima, studenticama i studentima, koji su za sve nas živi znak nade u svijetu u kojem živimo.